Ako možete provjeriti jesu li vaši mobilni uređaji tiho najtiše. Jer idemo pred gospodara, ja vas molim da me čujete i u ovom uvodnom dijelu. Tako da od sad pa nadalje, i to ne samo na seminarima, nego i na bogoslužjima i kad se vi nalazite na kućnim grupama, da osvijestite da Isus Krist, gospodar nad gospodarima i kralj nad kraljevima, želi biti prisutan među nama kad se okupljamo u njegovo ime. A to bi otprilike bilo to što se tiče kršćanskih zajednica. Imaju samo jednu jedinu opciju, a to je okupljanje u ime Isusovo. To znači da dolazimo svjesni mogućnosti da se on uistinu očituje ako mu otvorimo naša srca i žudimo za njegovim svetim dodirom. Mi moramo žudjet da on može djelovat, inače bi nam razvalio vrata srca na koja neprestano kuca da izlije na nas svaki blagoslov po otkrovenju 3.20 kojeg nam je već osigurao svojom milosnom žrtvom na križu. Ne propuštajte blagoslov, jer ako je Isus prisutan živo među nama, on je onda i djelatan. A kad je on živ i djelatan, onda mi primamo svjetlo, primamo snagu, primamo oslobođenje, primamo iscjeljenje duše i tijela, primamo jasno vodstvo u srcu, primamo izljev Duha Svetoga i potpunu opskrbu sa svime što nam treba za zemaljsko hodočašće da uspijemo, da se vratimo nazad k Otcu usavršeni kao istinska djeca, što je ujedno i cilj našeg zemaljskog života. Isuse, ja te molim, budi živo prisutan ovdje među nama. Evo, otvaramo naša srca, Isuse, prosvijetli nas, osnaži nas, izli na nas Duha Svetog Božjeg. Otvori nebeske brane, neka poteče milost da se svaka duša koja je uistinu žedna tvoje riječi i milosti od ozgo može napojiti i da više nikad ne ožedni. Po Ivanu 4.14 tebi na slavu, Isuse, ja te molim da otvoriš nebesa, da siđu anđeli nebeski, da budu među nama i surađuju riječi i molitvi, da učinci budu silni kod svi koji su voljni. Isuse, ja im dajem potpuno odriješene ruke po vlasti koju imam u tvom presvetom imenu. Po Mateju 16.19 i 18.18 tebi na slavu, hvalu i čast, amen. A svezujem svakog zlog i nečistog duha, sve one upravljače mraka na ovom svijetu, po Efežanima 6.12, koji vežu i tlače i sputavaju ljude i vjernike također u njihovom srcu i njihovom umu, ja im slama moć u ime Isusa Krista i izgonim ih odavde i zabranjujem da se vrate i očituju tijekom cijelog predavanja, da ovo sjeme života, riječ Božja po Luki 8.11 padne na plodno tlo naših duša, da bi donijela onaj veličanstveni rod istinskog preporoda, zbog čega evo ti, Oče, izgovaraš ovu svoju riječ da ti se ne vrati besplodna, po Izaji 55.11 što i neće u ime Isusovo, jer Isus je jedini zaslužan. Po Rimljanima 11.36 sve je od njega i po njemu i u konačnici za njega. Isuse, beskrajno ti hvala. Dakle, tijelo Kristovo bez navodnika, striktno biblijski gledano, predstavlja zajednicu vjernika koja se naziva Kristova crkva. Ja ovo naglašavam da svi vi, kao i oni kritičari, poznavaoci pisma i teolozi, znaju da ja znam što znači tijelo Kristovo bez navodnika i što piše u Svetom pismu, 1. Korinčanima 12, stihovi 12 i 13, gdje kaže: tijelo je jedno, a udova mnogo. A ti udove, iako su mnogi, jedno su tijelo, i to tijelo se naziva Krist. Tako i Krist.
Jer svi smo mi, objašnjava, jednim duhom, dakle Božim svetim, uronjeni u to jedno Kristovo tijelo. No ja želim svima naglasiti da je očito da veći broj ljudi koji se smatraju kršćanima i dolaze na razno razne, hvala ti Isuse, kršćanske zajednice, grupe, svojim životom pokazuju da u sebi nemaju Kristovog duha i time da nisu Kristovi, po Rimljanima 8:9, bez obzira što su pripadnici neke crkve ili organizacije i obavljaju sve što se od strane te crkve od njih zahtjeva. Jer ako ste čuli što je rečeno u 1. Korinčanima 12:13 stih, jer svi smo mi u jednom duhu kršteni u to jedno Kristovo tijelo. Dakle, da bi mi bili kršteni ili uronjeni ili pripojeni u to jedno jedino Kristovo duhovno tijelo što je crkva, da bi postali udovi jedni drugima ili udovi tog tijela po Efežanima 5:30, mi najprije moramo primiti tog duha. Taj duh nas mora ispuniti i onda nas uroniti, a većina nisu primili. Stoga program Tijelo Kristovo, sad pod navodnicima, kao moje osobno vodstvo, u ovoj prvoj fazi djeluje ne samo izgrađujuće za one koji su istinski vjernici, nego i razarajuće za sotonske utvrde u onima koji se smatraju vjernicima, tvrde da su vjernici, a to nisu, da ih se spasi prije nego što dođe kraj, a on dolazi uskoro. Jer mi imamo božanski moćno oružje, a to je riječ Božja, neprirodno oružje, da bi rušili utvrde koje su oholost i mudrovanje na strani ljudi, zbog čega ne spoznaju Boga i njegov vječni naum koji nam se objavljuje kroz evanđelje. I zato mi moramo svaku njihovu misao dovest do pokornosti Kristu, po 2. Korinčanima 10 stihovi 4 i 5, da bi ljudi obnovljenog uma mislili što Krist misli i tako njegovom mudrošću vođeni postigli cilj zbog kojeg žive na zemlji. Dakle, molim da razumijete da postoji razlika između programa, mog programa Tijelo Kristovo, u jednoj mjeri, i onog što se striktno biblijski smatra tijelom Kristovim. Ja hoću da vi znate i da oni znaju da ja znam biblijski striktno što je tijelo Kristova. No, dobro me slušajte, jer ovaj program je pomoć za one koji nisu kršćani, a to se nazivaju, da se sruše utvrde što su sotonske obmane, da ih se spasi, i za one koji jesu, ali su bebe, ne napreduju, neostvareni, ne prepoznaju potencijal koji je u njima i ne znaju ga ispoljiti. I time njihov duhovni napredak, hvala ti Isuse, nije vidljiv. Dakle, Tijelo Kristovo, pod navodnicima, ponavljam od juče, kao moj program, moje osobno vodstvo, kroz proučavanje Svetog pisma, da se po 2. Timoteju 2:15 pokažem prokušan pred Bogom kao sluga koji se nema čega stidjeti, koji ispravno razdjeljuje, analizira, rukuje da bi naučavao riječju Božju. Dakle, program ili osobno vodstvo kroz Sveto pismo za vjernike, pazi, jest svaki istinski vjernik, u to gledamo da se taj potencijal ostvari. Tijelo Kristovo, dakle, gleda u da bi ostvario, je svaki istinski vjernik. Dakle, onaj koji je uistinu vjernik. A istinski vjernik je svaki koji je čuvši poruku evanđelja ili riječ istine i povjerovavši u nju, pod križem predao svoj život Isusu Kristu kao gospodaru i primio od njega oprost grijeha, baštinu među svetima i Duha Svetoga kao zalog te baštine, po Efežanima 1:13, i on je od tad u Kristu, po Efežanima 1:1, od tad je on po tom duhu kojeg je primio kad je čuo poruku evanđelja, riječ istine, povjerovao, predao se, odrekao se sotone starog života, traži oprost grijeha,
predao se Kristu kao gospodaru, od tad mu je oprošteno, rasterećen je i prima tog duha Božjeg, svetog ili Kristovog, i od tad je u Kristu. I dalje je zajednica potpuno u strani što se tiče našeg promišljanja. U ovom programu zajednica je skroz u stranu. Jer ja vam želim nešto posebno istaknut, želim vam pokazat nešto jako važno što ljudima izmeće, želim da razumijete koja je odgovornost na svakom pojedinačnom vjerniku, ne samo što se tiče njegove vlastite duše i ostvarenja, nego i drugih duša koje propadaju, čega većina nisu svjesne. Zato ja želim pojedinačnog vjernika oslovet i ja želim da me vi slušate jedan na jedan. Ovo je poruka za svakog pojedinačnog. Dakle, tijelo Kristovo kao program, ponavljam od jučer, gleda u pojedinačnog vjernika. Tijelo Kristovo, pod navodnicima, je dakle svaki istinski vjernik, a istinski vjernik je onaj i jedin onaj koji je čuvši poruku evanđelja, riječ istine o svom spasenju i izbavljenju po Kristu Isusu, povjerovao u tu poruku, pokajao se, obratio se, predao život Isusu, primio oprost grijeha i duha Kristovog ili duha Božeg. Od tad je on u Kristu. Prvi stavak. Drugi stavak. On je tad, 1 Korinčanima 6.17, prionuo uz Krista Isusa i postao s njime jedan duh. Ne prije. Tad je on, treći stavak, obukao Krista, jer je kršten u Krista. Po Galačanima 3.27. Tad je on postao prebivalište Božje po duhu. Efežanima 2.22, hvala tebi Isuse, 2 Korinčanima 6.16, ili hram Božji, jer Bog prebiva u njemu, Krist po duhu. 1 Korinčanima 3.16 i 1 Korinčanima 6.19. Pazi, važno, jako važno, u tom vjerniku, dakle, sam Bog i Krist prebiva. O, jako važno. Tu idemo. Ja vam želim nešto posebno naglasiti da bi vas osvijestio i da bi preuzeli odgovornost od koje se skrivate kad ste u grupi. Jer Krist želi sebe ostvariti u svima. Potpuno. Svima. Dakle, u tom vjerniku sam Bog Krist prebiva. Zar ne znate da vaše tijelo, 1 Korinčanima 6.19, hram Božji, da Duh Sveti prebiva, Duh Božji duh u vama, tijelo. Ja hoću da ti osvijestiš da Krist po duhu prebiva u tebi i da u tebi živi na zemlji i da on želi nešto napraviti kroz tebe osobno. Ja hoću da vi to osvijestite. I to je razlog zašto sam pokrenuo ovaj program, prije svega. Jer većina toga nisu svjesne, a to njihove živote jasno pokazuju. Ne nema svjesnosti, ne nema djelatnosti kao da uistinu Krist prebiva u onima koji se nazivaju vjernicima. Pazi. Dakle, u tom vjerniku sam Bog Krist po duhu prebiva i u njemu, to je Galačanima 2.20, Efežanima 3.17, Kološanima 1.27, 2 Korinčanima 13.5, volimo te Isuse. Pazi, i u njemu živi na zemlji, 2 Korinčanima 6.16, prebivat ću u njima i hodat ću u njima, u tebe, u tebe. I kroz njega želi nastavit činit ono što je započeo u tijelu iz Nazareta u svrhu spasenja svijeta. Jer tog tijela tjelesnog iz Nazareta više nema, ono je proslavljeno. I drugog tijela, ruke, ustiju, nogu nema da bi dotakao izgubljene za kojima njihovo srce čezne.
Stoga ovaj program prije svega gleda staviti tu odgovornost na leđa svakog vjernika koju oni žele odbaciti, prave se kao da ih se ne tiče. To je sveti poziva, većina ne žive dostojno tog poziva. Po Efežanima 4.1, to je sveti poziv Efežanima 1.18 i drugim Solunjanima, prvo poglavlje, stihovi 11 i 12, u prvoj fazi. Hvala ti Isuse, pazi. Dakle, u tom vjerniku sam Bog, Krist prebiva po duhu i u njemu živi na zemlji. Ti si njegovo tijelo, ruka. Ja želim da osvijestiš i preuzmeš odgovornost i onda razviješ potencijal. I kroz njega on želi nastaviti što je započeo činiti u tijelu iz Nazareta u svrhu spasenja svijeta. I taj vjernik, budući da je jedno s Kristom u duhu i da mu je Krist glava, on tijelo njegovo, tijelo koje Krist ispunjava u potpunosti da bi kroz njega djelovao, taj vjernik može i treba čini sve što je Krist činio na zemlji. Ivan 14.12, time biti poput njega na zemlji. 1. Ivanova 4.17, jer tako i tako jedino može dostaviti evanđelje Božje u sili onima koji propadaju i privesti ih u kraljevstvo Božje. I to je naš sveti poziv. Ja želim da to svi osvijeste, a većina toga nisu svjesne. Iako su čuli za to ili pročitali, ali to njima ništa ne znači. I zato smo jučer stali, zastali nakon objave u svezi same riječi Božje, jer očito ljudi ne uspijevaju napraviti spoj sa njime koji nam sebe donosi da bi nam objavio svoj plan za nas kroz riječ evanđelja. Mi ovo moramo razumjeti i ispraviti u našem životu, inače nam je riječ bezvrijedna kao i svaka druga ljudska riječ za nas neučinkovita ako mi prema njoj nemamo ispravan stav i ne uspostavimo sa njime koji se objavio kroz tu riječ ispravan odnos. Stoga da ponovimo ponovo najvažnije psalam 119, hvala ti Isuse, 160 stih. Najvažnija stvar koju trebamo znati o njegovo riječi, prva i glavna stvar jest da je njegova riječ istina. Prva i najvažnija stvar koju trebamo znati u svezi njegove riječi jest da je istina. Ivan 17.17 kaže, tvoja riječ je istina. Psalam, hvala ti Isuse, mudre izreke 35. stih kaže, svaka riječ Božja je prokušana ili čista istina. U drugom Samuelu 7.28 kaže, uistinu gospodaru Bože, ti si Bog, tvoje su riječi istinite. U Titu 1.2 ga naziva istinit Bog ili Bog koji nikad ne laže. Pazi sad ovo, dobro me sad slušajte, jer rješavamo problem kod onih koji su voljni, a nisu svjesni toga da Krist prebiva u njima i koji je božanski potencijal u njima i njih čeka da bi se razvio i to sve više i više do punine da bi bili blagoslov za ovaj svijet u ime Isusova. Dakle, ovo je rješenje. Dakle, zašto ovo što mi ovdje citiramo iz Svetog pisma, a dio je programa, a istaknut ćemo danas prvi korak tog programa, to je duhovni korak prema cilju od njih četiri. Zašto to nije živo tebi? Zašto to nije tebi osviješteno? Zašto to nije tvoj život? Kad ćeš ti znat da je to tebi živo, kad ti je život? Jasno je da većini od vas nije život, a isto tako vam treba biti jasno ni da većini od njih koji su u crkvama, to nije život.
A ipak je to riječ Božja, evanđelje, riječ istine, kako se i naziva u Efežanima 1.13, riječ istine, Jakovljevo 1.18, po kojoj se preporađamo, i Kološanima 1, stihovi 5 i 6. Zašto tebe to nije živo i tvoj život? Kad ta riječ Božja, sam Bog, evanđelje, postaje život ili tijelo, po Ivanu 1.14, kad ti nju misliš, govoriš, živiš i svi to vide. Stoga, ovaj program želi vas probuditi za tu svjesnost evanđelja, ono što je vaša baština u Kristu, kako bi vi to ne samo osvijestili, nego i živjeli, jer to je njegov naum za nas. Da to za vas ne bude mrtvo slovo na papiru. Zamisli ovo. Dakle, sve rečeno do sad je riječ Božja, ja vam je citiram u neprekinutom slijedu da vam daje jasnu sliku, ali sve su citati. Prvi korak, sad izlazimo iz uvodne riječi što je tijelo Kristovo, program u četiri duhovna koraka koji za cilj ima proizvest to da svaki pojedinačni vjernik na zemlji živi i djeluje i izgleda poput Krista. Jer Krist se, kako smo jučer rekli, po Rimljanima 8.29, Efežanima 4 stihovi 13 i 15 i drugim Korinčanima 3.18 želi ostvariti u svakom Kristu u punini, u svakom se želi ostvariti u punini. Kološanima 1.28 kaže, svakog vjernika bodrimo, pominjemo da dovedemo do savršenstva u Kristu. Zato ja izlazim iz ideje o zajednici vjernika i stavljam teret na tebe da bi shvatio da Krist prebiva u tebi i da se želi u tebi ostvariti i po tebi djelovati i dovršiti svoj naum. Ja želim da se ti pitaš koliko Krista ima u meni, koliki ja imam potencijal po Kristu ili Duhu Božjemu koji je u meni. Pitanje s kojim ja želim da vi danas odete doma je pitanje iz 2. Korinčana 13.5. Hvala tebi Isuse. Neki su čuli moje svjedočanstvo o tome kako sam kao mlad, budući s otoka, stalno bio u moru i lovio hobotnice, ribe. Mi smo to lovili na strelu, imao sam pušku, ali je zanimljivije nekako, filmski. I mi bi od starog kišobrana skinuli one, znate, žice, mi ih zovemo bakete, i od većine bi napravili luk da je dosta čvrst, stavili bi najlon, onu krenu s kojom se lovi riba, dosta debelu, i onda bi jednu onako prerezali, inače ta žica prolazi, ona točno ima strelu, ono kao kad je prerežeš, tu inače prolazi žica koja veže kišobran, ostane točno kao strela, i ovaj kraj bi izbrusili. Ja sam imao električni brusar za noževe i to bi bilo hit. I već znaš, kad si stalno u moru iskusan, onda ti ne prepoznaš hobotnicu samo kad ti prođe pred nosem, nego vidiš i njeznu rupu. Mislim, znaš kako gradi kuću. Hvala tebi Isuse. Znate kako ćete romske kuće prepoznat? Kad Rom ima velike kuće, imaju bezbroj kipova izva, konja, lavova, znate, oni to vole napraviti sa... Odmah znaš da su Romi tamo. Znači, možeš prepoznat nečiju kuću. I sad ta hobotnica kad je u rupi ili svoj kući, ne možeš ti doći do nje. I onda sam ja sam jednu taktiku smislio. Ja bi tu baketu, znači, u nju ugurao, onako, ti osjetiš kad ti guraš, da li guraš samo kroz vodu ili prolazi kroz meso. I onda bi ja to njoj ugurao, već da vam ne kažem gdje, i ostavio. I vratio se na površinu 3, 4, 5 metara i uživa na suncu, mislim, dobivao ten. I ništa se ne događa na početku, znate. I onda samo malo se makne baketa. Pa se malo makne baketa. Znaš, nije ti lako sa strelom, da ti ne kažem gdje. E, ovo su isto strele, Kristove, božanske strele. Riječ Božja je oštra poput dvosjeklog mača, Hebrejima 4.12, prodire dotle da dijeli dušu, duha i kičmu od moždene. Razotkriva misli i nakane srca, preispituje ih, prosijava, kaže proširena verzija.
da se vidi što ti je na srcu i što ti je na pameti, da se imaš vremena prosudit. Volimo te Isuse da te Isus ne bi morao sudit. I kad ova riječ uđe, nemojš ti nju zaboravi, to je ko baketa, pa ćeš ti meni, prijatelju moj, hvala tebi Isuse, izaći iz rupe. I onda bi to, znaš, malo, malo, pa se sve više miče, pa vid, mislim, i na kraju izađe van, što će, i onda ja maznem sa već ime, maznem i pošaljem u Zagreb i u restoran, i tako se to u mladim danima radilo. Hva, jel me razumijete? Dakle, pazi što kaže, ovo je jako važno, riječ Božja, Krist kroz Pavla drugim Korinčanima 13.5. Sami sebe provjeravajte, jeste li u vjeri, sami sebe ispitajte. Zar ne spoznajete sami sebe da je Isus Krist u vama, inače niste pravi. Prvi korak, Krist u mene. Prvi korak, Krist u mene, to je duhovni korak, duhovna svjesnost ili objava. Mora biti potpuna sigurnost i jasnoća, usklađenost sa riječu Božjom, onda znaš da si primio objavu. Mora znat, sigurno, onda si primio. Prvi korak, Krist u meni, drugi korak, Krist po meni. Jer ako je u meni, onda živi po meni. Treći korak, opskrba sa silom i razumijevanje vlasti da mogu djelovati poput njega. I četvrti korak, djelovanje na zemlji poput Krista u svemu. I to je ono što on želi od nas, i jedino kroz taj način života u svemu poput Krista mi možemo postići najviši stupanj savršenstva na što smo svi pozvani. Pazi sad ovo. Sami sebe provjeravajte, jeste li u vjeri, sami sebe ispitujte. Pazi, sami sebe. U ovom programu ne smiješ od mene primiti objašnjenje i uvjerenje kao vjerodostojno, kao zadnje. Ti moraš znat. I to što si primio po duhu mora se slagat sa riječu Božjom. I moraš imat potpuno uvjerenje, onda ideš dalje. Volimo te Isuse i hvala te Isuse. Dakle, sami sebe ispitajte, zar ne spoznajete sami sebe da je Isus Krist u vama? O, volimo te Isuse. Pazi ovaj slijed misli iz Rimljana 8, da vidite slijed misli kako je zanimljiv. Govori o vjernicima, novom čovjeku u Kristu, govori o tijelu i duhu, ali pazi kako naziva Duha Božjeg, što je Duh Sveti, pazi kako ga naziva. Rimljanima 8, stihovi 9 i 10. A vi niste u tijelu, nego u duhu, ako doista Duh Božji prebiva u vama, Duh Božji. A ako tko nema Duha Kristovog, nije Kristov, Duh Božji naziva Duh Kristov. Ali ako je Krist, ako Krist jest u vama, tijelo je doduše mrtvo zbog grijeha, ali duh je živ zbog pravednosti. Duha Božjeg naziva Duh Kristov, a Duha Kristovog naziva Krist u vama. Dakle, ako tko nema Duha Kristovog, nije Kristov. A budući da su dva gospodara, onda je đavolji. Mi ovo moramo riješiti. Ti moraš riješiti. Ne da bi mene dojmio. Ja te niti napadam, niti se branim od tebe. Ovo ti moraš riješiti. Ovo su ozbiljne izjave. Nisi pravi ako nemaš vjeru da je Krist u tebe. A ako Krist nije u tebe, nisi Kristov. I to vam je baketa. I ona će ostati dok ne izađete iz rupe. Dok se ne očituje vrag ili Krist. Hvala tebi Isus, ako se vrag očito, zgazit ćemo mu glavu, hvala ti Isus, a Krista ćemo onda uzvisiti da se razvije do punine. Nemojte olako ovo shvatiti. Ja vam čitam riječ Božju. Dakle, vi sami sebe preispitajte, jeste li u vjeri. Jer on kaže u Efežanima 3.17, neka Krist prebiva po vjeri u vašim srcima. Pa mi primamo, volimo te Isuse, milost stečenu na križu, po vjeri u poruku. Po vjeri u poruku, ne po osjećaju, ili kad se vidim, pa onda ne vidim svoje lice, nego se pokaže bradonja s dugom kosom, a ja cura. Po vjeri u poruku, tu smo jučer stali, tu je rješenje problema koji svlada mnoge i nikad ne krenu u kršćanskom hodu, nikad.
vratit ćemo se tu, točno nastavljamo, samo vam dajem dramatiku. Jer većina se olako, prijatelju, ako ljudi ne vide Krista u tebi, to je za zabrinuce. Za zabrinuce. A ako ti nemaš vjeru da je Krist u tebi, nisi pravi. Jer nemaš duha Kristovog. A ako nemaš duha Kristovog, nisi Kristov, a dva su gospodara. Ja želim da vi ovako mislite i da vi uđete ove riječi, danas ćemo ju kazati kako, i da vi primite objavu. To ne znači da čekaš grom s neba, anđela, hvala ti Isuse, sa zlatnim slovima da siđe na pergamentu, nego da ti moraš u srcu imati jasnoću, to je istina, to je moje, ja znam da je to tako, a onda ćeš vidjeti zakonito biblijski što se dogodi kad ti to znaš i kad ti u srcu, kad stvarno vjeruješ. Tako ćemo danas završiti. Dakle, sami sebe provjeravajte, jeste li u vjeri, sami sebe ispitujte. Ili zar ne spoznajete sami sebe da je Isus Krist u vama? Inače niste pravi. A tko nema duha Kristovog, Rimljanim 8:9, taj nije Kristov. E sad, sve što vam govorim jest evanđelje ili riječ istine, jer Krist je evanđelje. Krist je evanđelje. Evanđelje o Kristu. Riječ navješćuje Krista. Krist je evanđelje. Bilo na križu, bilo po križu u nama, bilo u punini u nama, bilo kroz nas u svijetu. Krist je evanđelje. Djela 8:5, djela 8:38, Krist je evanđelje. Dakle, sve ovo je evanđelje ili riječ istine. Gdje je problem? Jer tebe to nije istinito. Tebe to nije istinito. Što znači istina ili istinito? To znači da je to stvarnost, zbilja, to je uistinu tako, amen, tako i nikako drugačije. Amen, to je tako. Da li je tebe kad to čitaš tako i nikako drugačije? Da li ti pristuje problem, osnovni problem? Osnovni problem. Da li ti kad uđeš u Sveto pismo, poslanice nemaju skrovitog značenja, doslovne su baš za izgradnju najnezrelijih kršćana. Zato su doslovne. Da li ti kad to čitaš, u svom srcu znaš da je to tako i nikako drugačije? Pazi sad ovo. Kaže u Rimljanima 10:17, vjera dolazi po poruci, a poruka propovjedanjem o Kristu. Dakle, pazi, ovo je jako važno, ovo nikad niste čuli. Pazi. Čim ti vjeruješ u svom srcu ili znaš da Bog ne laže i da je ono što piše u njegovoj riječi istinito ili tako, čim to čuješ ili pročitaš, imaš vjeru u srcu. Odmah riječ ulazi. Je li ovo razumijete? Odmah riječ ulazi. Većini nije ušla. Kako ću dobiti vjeru? Odmah ulazi. A tamo gdje nema te spoznaje, onda ulazi na silu, kroz one koji propovjedaju duhu, kroz njih je riječ puna duha svetoga, ruši utvrde, lomi, prodire, da uvjeri čovjek. Se razume? Ali ja sad govorim vjernicima. Ovo nije za nevjernike. Nažalost, javljaju se ljudi koji ne znaju da li su spašeni, već bi po stažu trebali biti učitelji, posvetit ću se i njima, ali ne u ovom programu, ovo je za vjernika. Je li ovo razumijete? Ovo je jako važno. Dakle, problem je što ti, kad kažem ti osoba X, koja ne zna da je u njoj Krist, nema ga. Nemoj ti meni bajke pričat, folklor, božićno drvce. Jesi ti djeda mraz? Jesi ti djeda mraz? Što si ti? Nemoj ti meni djeda mraza propovijedat. Gdje je Krist u tebi? Zašto ga nema oko tebe? Problem je što ti, ako ja neko gledam, ne znači ti, nego komuniciramo, ti nemaš u svom srcu sigurnost i spoznaju koja je najvažnija.
Psalm 119, 160 stih, volimo te Isuse, hvala tebi Isuse. Prijevodi Common English Bible i Complete Jewish Bible kažu, prva i najvažnija stvar koju trebamo znati u svezi tvoje riječi jest da je istina. Inače kaže, kompletna tvoja riječ je istina. Dakle, kad bi ti ovdje moraš stati i mislit o tome tko je tu riječ izgovorio, da je to istinit Bog. I kad s tom spoznajem staneš pred svaku riječ i znaš da je izgovorio Bog koji ne može slagat, i time da je njegova riječ istina, u tom trenutku sve što je rekao ti primaš u vjeru. Volimo te Isuse. Jeste razumjeli? Sve. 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 E sad, tu postoji jako važan, pazi, biblijski princip i zakonitost. I žao mi je ako vi to ne znate. Žao mi je ako ne znate jer ne marite, niste si dali truda, pa ste i dalje zaslijepljeni i u neznanju. Ali o tom svečanom i svetom trenutku kontakta samog Boga po duhu kroz riječ i našeg srca ili unutarnjeg čovjeka, gdje se vrata našeg srca otvaraju da bi riječ istine ili evanđelje ušlo, uzelo tijelo da se ostvari u nama, pri čemu mi moramo surađivati na biblijski način, jer to je božanski način, da bi se to uistinu i dogodilo što mnogima nedostaje. Pismo kaže ovako, Rimljanima 10 stihovi 8 do 10, pa molim vas, slušajte ovo izmiče ljudima, to se vidi po ljudima, a isti je princip i za ono prvo što se tiče milosti na križu i za sve drugo, a ovo je drugo. Ovo je prvo, pa drugo, pa drugo, pa treće, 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 znate, pa ima stavke, pa onda konačno četvrto. Isti je princip i zakonitost. Pazi, pazi kako kaže. Ista poruka, jer on kasnije, sve do Rimljani 10 stihovi 8 do 17, naziva poruku evanđeljem, naziva tu poruku evanđeljem, koju ovdje naziva porukom vjere. Pazi, pazi, blizu ti je riječ, na tvojim ustima i u tvom srcu. To je riječ vjere koju propovijedamo. Ovdje kasnije kaže da je to evanđelje, kasnije hvala ti Isuse, u 15. stihu, evanđelje, evanđelje. Po poruci dolazi vjera, a poruka propovijedanjem o Kristu. Dakle, pazi, ovo je jako bitno. Kad čuješ poruku evanđelja, pazi, ovo je veličanstveno kako je naziva, Efežanima 1.13, Kološanima 1 stihovi 5.6, riječ istine, pazi ovo, i ti znaš da je istina. Čim si čuo ili vidio, odmah imaš vjeru i to ulazi u tvoje srce, jer vjera otvara vrata srca. Ali neće ući ako ne znaš da je to Bog izgovorio, da je njegova riječ. I kad to uđe u srce po vjeri, zakon vjere je da to mora izaći van i onda se vjera oslobađa i ti primaš milost. I to većina ne zna. Pazi što kaže dalje. Blizu ti je riječ, evanđelje istina, na tvojim ustima i u tvom srcu. Ne samo na srcu, u srcu ili samo na ustima. I jedno i drugo. Pazi, to je riječ vjere koju propovjedamo. Pazi, jer ako svojim ustima javno priznaješ, ispovijedaš da je Isus Krist tvoj gospodar i u srcu vjeruješ da ga je Bog uskrisio od mrtvih, to je cijeli paket, raspet zbog naših grijeha, umro da ispuni, hvala ti Isuse, kaznu za te grijehe, ukopan u smrt zbog naših grijeha, uskrišen u novosti života i mi zajedno s njime, i sjedi na prijestolju slave i mi zajedno s njime u novom životu, to je cijeli paket. I vjeruješ da ga je Bog uskrisio od mrtvih, bit ćeš sozo, izbavljen, spašen, iscijeljen, očuvan od zlog i opskrbljen sa svime što je potrebno za zemaljsko hodočašće. To znači isti princip i zakon vjere i ispovjede za cijeli sozo paket. Pazi, jer srcem vjerovat opravdava,
a kroz ispovjed usta se čovjek spašava. Prema tim stihovima, dok istinski ne ispovjedaš ili javno priznaješ ono što si od riječi istine primio u srce po vjeri, jer znaš da Bog ne može slagat, ti nisi spašen i ništa nećeš primiti i zato i nemaš. To važi i za iscijeljenje, to važi i za oslobađanje. O, volimo te Isus. Zamisli to. Koliko vi znate vas osobno, vi svaki, da vi javno priznajete u obitelji, na poslu, u svijetu, u zajednici, da glas, da Isus Krist jest vaš gospodar. Nitko bez Duha Svetoga to ne može ni reći. 1 Korinčanima 12.3. A to je prva i osnovna ispovijed, jer te to odvaja od đavla kojeg se odričeš i to moraš javno priznat, a ti nećeš i zato mu još pripadaš. Možeš posjećivati ne znam koliko bogoslužja, ne znam koliko mailova pročitat, ne znam koliko knjižica, davat za lemozinu, odlazit na hodočašća, ako ti javno ne ispovjediš da svi vide, ti nisi primio. Jeste razumjeli ovo? I to važi za sve što nam je milosno stečeno na križu po poruci evanđelja. Princip je isti. Ta riječ je homologeo na grčkom. Ona se koristi na još nekim mjestima. Volimo te Isuse, ja ću njih sad citirati, ali čisto da znate što znači riječ homologeo i njezine inačice na ovom mjestu. Ja ću danas ponovo pred kraj sve ovo povezati da razumijete točno što vam je začini, da sebe provjerite, da vam ne ode život uzalud. Da ne bude folklor, samo maska, maškare, samo prikaz, a srce ne pripada Kristu. Dakle, ono što u srcu vjeruješ mora prema zakonu vjere ići van, javno. To je što Isus traži od tebe, ali to ne ide iz tvojih usta van, jer ti nije u srcu. Mi moramo naći uzrok tome. I onda imamo religiozne ljude, puna dvorana, a nigdje duha. Puna crkva, svi bolesni, potlačeni, puše, piju, u bludu su. Ali tjelesne kretnje znaju raditi. Je li me razumijete? Hvala tebi Isuse. Dakle, po zakonu ili duhu vjere, 2 Korinčanima 4.13. Jer mi imamo isti duh vjere kao što stoji pisano, to je Psalam 116, 10. stih. Uzvjerovah, zato besjedim ili govorim. I zato što smo mi uzvjerovali, zato govorimo. Homologeo. Znači, ja imam grčki izvorni tekst, ja sam si dao truda, nadam se da mi ne zamjerate. Znači, izgovorit isto što piše, slažući se s time u srcu. Ne držat u sebi. Kome? Svima. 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 Kenneth Hagin kaže ovako, izvanredno mu je ovo što je, to je njegova knjiga, biblijska studija o vjeri, izvanredna knjiga. Razlog zašto su većina kršćana, iako iskreni, slabi i nemoćni, je zato što se nikad uistinu nisu usudili ispovjediti svoju vjeru u Krista Isusa. Nikad nećete biti jaki, ništa, ništa vam nije živo. A toga nema. Pa vi ne možete među vjernicima složiti jednu kršćansku rečenicu. A čim izađete u kafić i u svom ste okruženju bablje priče, odmah vam se jezik razveže. Ja želim da vi razmišljate o tome što to znači za tebe. Kad usta govore, to je zakon Matej 12.34, ono čime srce obiluje. Mi se moramo vratiti skroz na početak da vidimo gdje je problem sa našim kršćanstvom. Ovo je zemljotres unutar tijela misije, što znači duhovno potpuna promjena stanja u zajednici.
Mi provjeravamo duhovnu statiku svačije kuće života da vidimo da li je utemeljena na Kristu Isusu, jer samo na toj stijeni on može izgraditi vjere, može izgraditi svoju crkvu koju vrata paklena neće nadvladati, da joj da vlast ključeva nebeskih, da što odriješi na zemlji bude odriješeno na nebesima i što sveže na zemlji da bude svezano na nebesima, po Mateju 16, stihovi 16 do 19, a kaže u 17. stihu: blago tebi Petre sine, Šimune sine Jonin, to ti nije objavilo tijelo ili krv, nego duh oca mojega. Dakle, ne tvoja glava i ne moja glava. Ovdje moraš primiti objavu ili potvrdu po duhu svetome u svezi rečenog. Inače nema kršćanstva, prijatelji, osim folklor, maškare, kazališna predstava, božićno drvce, licemirje. Dakle, homologeo, to je početak kršćanstva. Čuo sam poruku i povjerovao u srcu jer je riječ istine. Čim ja znam da ju je Bog izgovorio koji ne laže, Titu 1.2, 2 Samuelu 7.28, odmah imam vjeru. Zašto? Pa ja sam, evo da ti ja kažem doću sutra, dođi molim te 10 minuta ranije, pa ti ne sumnjaš da ću ja doći. Zašto? Odmah imaš vjeru. Zašto? Jer znaš da ti neću slagati. Volimo te, Isus. Blizu ti je riječ, Rimljanima 10 stihovi 8 do 10, blizu ti je riječ na ustima tvojim i u srcu tvojim. Jer ako javno, homologeo, javno priznaš, Krist traži javno priznavanje da ga ne zanječemo pred ovim preljubničkim i pokvarenim naraštajem, da se ne stidimo ni njega ni njegovog učenja, po Marku 8:38, da ga ne zanijećemo, nego priznamo, da on nas može ne zanijekati i priznat pred Ocem Nebeskim, po Mateju 10, stihovi 32 i 33, homologeo, duh vjere. Blizu ti je riječ na ustima tvojim i u srcu tvojem. To je riječ vjere, riječ istine, evanđelje koje propovjedamo. Jer ako ustima javno tu počinje kršćanstvo, većina od vas nikad nisu javno rekli svima: Isus je moj gospodar. Nitko ne može reći Isus je gospodar osim po Duhu Svetome, 1 Korinčanima 12.3. Isus je moj gospodar. I u srcu vjeruješ, ne glavom, u srcu, duhom svojim, da je istinito što riječ govori o Kristovoj žrtvi i svemu što se veže na žrtvu, poistovjećivanje s Kristom, ja s Kristom na križu, ja ubijen zbog grijeha, ja ukopan u smrt, ja oživljen s Kristom, ja posjednut na nebeskim visinama. Isus je gospodar. Jer ako ustima ispovjedaš da Isus Krist tvoj gospodar, a u srcu vjeruješ da ga Bog uskrisi od mrtvih, bit ćeš sozo. Sozo na grčkom glagol. Spašen, izbavljen, iscijeljen, očuvan od zlog i opskrbljen sa svime što je potrebno za uspješno zemaljsko hodočašće. Pazi, znate što to meni govori? Da to važi i za iscijeljenje. Ako ustima ispovjedaš Isus je moj iscijelitelj i vjeruješ da je Bog položio na njega tvoje bolesti i bole, hvala tebi Isuse, vjeruješ i kažeš: Isus je moj iscijelitelj, bit ćeš iscijeljen. Volimo te Isuse, reć isto što i piše, jer se slažeš srcem s time. Ne reći jer su ti rekli, ne se ufuravat, nafuravat, galamita, ne vjerovat u srcu. Ne, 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 zakon vjere ili duh vjere je prvo uzvjerovah, 2 Korinčanima 4.13, i onda govorih. Jer ja sam često razmišljao i primio sam objavu u srcu zašto naši kolege protestanti toliko galame ispovjedaju vjeru, a nema rezultata. U srcu vjeruješ prvo. Onda ne galamiš, ne ufuravaš se, ne nastojiš se svidit nekome, nego to teče iz tebe. To je tvoje. To je tvoje. I ta ispovjed iz srca ti baca svjetlo na stazu kojom onda hodaš i onda riječ postane život u tebi. I onda ti znaš da Krist živi u tebi i po tebi i da može učiniti u tebi i po tebi sve ono što je pokazao u evanđelju, riječi istine. To je jedino kršćanstvo. To jedino je kršćanstvo. Homologeo. Javno proglasiti. Grčki tekst. Objašnjenje. Javno proglasiti: o, volimo te Isuse. Javno ispovjediti zato što se potpuno slaže sa mojim uvjerenjem, uskladiti se s time. Stoga je ispovjed, pazi, ispovjed, izjaviti ono u što vjerujemo,
objaviti nešto za što znamo da je istinito i proglasiti istinu onog što smo prihvatili svim srcem. Ali budući da nisi, jer si nevjernik u ono što piše, nevjernik, pusti sad tvoj folklor, ovdje je kontakt, ovdje je kršćanstvo. Ovdje. Budući da si nevjernik u ono što piše, zato to i ne ispovijedaš. Jer nije jedan duh vjere bio u Pavla, u tebi je drugi duh, kao pa znaš, promijenilo se vrijeme. Da vjeruješ ide van, mora ići van, mora se osloboditi, onda postane tebi živo i onda ti upravlja život. Volimo te Isuse. I onda Hebrejima 4.14 kaže, hvala ti Isuse, budući da imamo velikog svećenika Isusa Krista, hvala ti Isuse, budući da dakle imamo velikog velesvećenika koji prođe u nebesa, Isusa Sina Božjega, držimo se čvrsto ispovjedi naše vjere. Držimo se čvrsto, to znači stalno. Zašto bi govorio sotonske neistine? Zašto bi slavu davao đavolu? Zašto bi slavu davao đavolu? Zašto ne paziš na svoj jezik kad znaš da će te tvoje vlastite riječi Matej 12.36 i osuditi, opravda? Zašto riječ Božju ne govoriš? Mora ti biti prvo u srcu. Zašto je govoriš, a ništa se ne događa? Jer je naučeno govoriš zbog drugih, a nije svojina tvog srca. Jel ovo razumijete? Hebrej, sve ovo homologeo inačice, znate, već zavisno u padežima, ako to tako ide kod Grciju. Stoga Hebrejima 3.1, braćo sveta, dionici nebeskog poziva, promotrite apostola i velesvećenika naše ispovjedi vjere Krista Isusa. To znači kad ti ispovjediš, Isus se pobrine da to padne na pravo tlo. Meni neka znaju reći dobro, ali i onda oni svojom glavom, kao u svojoj obitelji, onda njihov film, znaš. Ali ako ja ovo na poslu, onda njihov film. Ne, ovdje piše, kad ti izgovoriš, onda Isus uzme. On se, to je starozavjetna slika, on je veliki svećenik, on ide za tebe, znaš, u svetinju, nad svetinjama, na nebesima, i on se pobrine da to valja. A ako ja to kažem što piše, u što ne vjeruješ, tu i tu, obitelj, znate već gdje je problem, da mi ne misle, da se ne misli, da ne ostanem bez posla, da ne izgubim ugled, da me neko ne ostavi, da nema svađe, sve ono, znaš, kršćanski, a onda, i onda tvoje objašnjenja. I onda pogledaj si život. I tako si svugdje. A problem je ovdje, nisi ni krenuo. Nema Krista u tebi, a da ga nije ispred, na tebi, po tebi. Preispitajte se, to nam je danas tema. Vi se preispitajte, vi jeste li u vjeri. Sami sebe ispitajte, da li Krist prebivo vama. Jer inače niste pravi. Ovo nije moja riječ, ovo vam Pavle govori, Krist kroz Pavlu. Jesmo se razumjeli? Dakle, ponavljam, pa prelazimo na prvi korak, pa završavamo. Hvala tebi Isuse i volimo te Isuse. Dakle, ovo je kako počinje kršćanstvo. A program nije za one koji su tek počeli, to jest koji tek trebaju početi, nego one koji su već počeli. Riječ Božja, sam Bog, sama istina, kuca na vrata tvog srca. I ako ti znaš da ju je Bog izgovorio koji ne laže, ti odmah imaš vjeru. Odmah. I čim imaš vjeru, ušlo je u tvoje srce. I ako želiš da to postane tebi živo ili život, moraš javno priznat. I vidjet ćeš po tome da li javno priznaješ, da li ti je ušlo u srce ili vjeruješ. Kod nevjernika mora biti evanđelje u sili pod prisustvom Duha Svetoga da polomi i da ih dotakne i daje im uvjerenje. Razumijete razliku? Ali mi ne govorimo sad o nevjernicima, mi govorimo o vama koji se nazivate vjernicima. Vi bi trebali znati da je riječ Božja istina, ne sumnjati u nju nimalo. To je glavna stvar i prvi kontakt. I čim čujete poruku evanđelja, vi imate vjeru. Zašto? Bog ne laže. Čim čujete riječ istine, gotovo, ima vjeru. Zašto? Bog ne laže, to je to.
Istina znači, to je to. To je to. To je stvarnost. Sjećam se, Kenyon je znao riječ istina prevesti reality. Stvarnost. Stvarnost. Zbilja. Zaistač. Čim si čuo nešto što je zaistač, rekli bi purgeri fakat. Fakat je od fakt. Fakat. To je to. Vjera po poruci, poruka propovjedanjem o Kristu. To je to. Rimljanima 10.17. Dobro, dobro. E sad je u meni. Pazi sad ovo. Je li hvatate? Ovo je princip za sve. Onda idemo u prvi korak. Krist u meni. Isto stihovi, isto riječ istine. Ostajemo u evanđelju, riječ istine, biblijski program. U ovom programu sve objave čiste istine u stranu. Svi seminari na svijetlu čiste istine u stranu. Puno teksta, drugi princip. Tamo čitaš objašnjenje, ovdje primaš objavu u srcu. Sam. Ne puniš glavu, nego u poniznosti, dječje, iskreno, nevino, primaš objavu u srcu. Jeste razumjeli? U ovom programu zajednica u stranu, a mi znate da volimo zajednicu, zajedništvo. Ovdje sve objave, dok si u programu, a dok kad sam u programu, pa dok Krist ne počne živjeti i djelovati u meni kao u evanđelju, prijatelju moj, to ti je dobar program. Da su objave čiste istine to proizvele u tebi, ne bi bilo potrebe za programom, nije li tako? Volimo te Isuse, dakle zajednica što se tiče fokusa, ne srca, u stranu. Čista istina, seminari, druge teme, ne srca, što se tiče fokusa za okupljanja vremena pažnje, u stranu, samo stihovi. Da uđu u mene po vjeri, da ožive u meni kroz ispovijed i da postanu moj život kroz djelovanje u skladu sa riječom. I kad čujem riječ istine ili evanđelja i sve što je iz evanđelja o Kristu, a znam da je to istinito, to je glavno što trebam znati, čim sam čuo, moje je. Zašto? Pa Bog ne laže. Fakat. Sad ga imam. E sad ta vjera po zakonu i duhu vjere mora biti javno priznavanje. Isus ti to kaže. Ja sam citirao da znaš domara izdvojiti i promišljati, da ne bi mislio da sam ti ja nešto od ovog rekao. I onda kad ispovjedaš javno, onda si se odvojio. Onda je to što ispovjedaš riječ osvijetlo tvoj put i onda se uskladi s time. Mislim, prijatelju, ti ako u firmi počeš javno ispovjedati da je Isus tvoj gospodar, nećeš sigurno služiti Satone. Ako ništa drugo, bit će ti neugodno. Vidi ga, priča da je Isus gospodar na glas, a vidi ga sad krade u firmi papire. Ili već, ne dolazi na posao, igra na internet tamo, znaš. Isus je moj gospodar. Krist traži javno priznavanje i istinsko odvajanje od đavla. Jesmo se ovdje razumjeli? E sad kad smo sve ovo rekli kao zakonitost, sad idemo u prvi duhovni korak prema našem cilju unutar programa pod navodnicima tijelo Kristovo, a cilj je da na zemlji, 1 Ivanova 4.17, u svemu budemo poput Krista. Da živimo kao što On živi. A kako On živi, ima u evanđelju. Volimo te Isuse. Dakle, evo, prvi korak, to je spomenuto u programu, program je kao što je program, cijelina je dano, sad ja ću vam sad stihove citirat i odmah idemo poticaj i poduka kako se trebate odnositi prema tome kroz spomenutu zakonitost, jer se razumijemo, kroz spomenutu zakonitost, hvala tebi Isuse, vjere koju smo upravo razotkrili. Dakle, prvo Efežanima 1, stihovi 1, 13 i 14. Hvala tebi Isuse. Hvala tebi Isuse. Hvala tebi Isuse. Beskrajno si dobar.
ovako kaže, ajmo ovako ćemo Efežane. Dakle, idemo sad u riječ istine ili evanđelje i znamo da je to Bog rekao i da što on rekao jest tako. I bez obzira da li mi osjetimo ili vidimo, mi vjerujemo u to kao da jest, jer drugim Korinčanima 5:7 ne hodamo po osjećaju, po senzacijama, po tjelesnim osjetilima, nego po vjeri u riječ Božju. Dakle, kaže ovako: Pavao po volji Božjoj, apostol Krista Isusa, svetima koji su u Efezu i vjernima u Isusu Kristu. Dakle, ovo je bitno, u Isusu Kristu. Samo su ti u tijelu Kristovom grupno gledano, ali mi izdvajamo vjernika. Pazi, u njemu, dakle vežemo se, prvi 13. stih, u njemu ste i vi, pošto ste čuli riječ istine, evanđelje spasenja svoga, u njemu ste, prigrlivši vjeru, opečaćeni duhom obećanim svetim. To znači, po vjeri u poruku, primio si spomenuto oproštenje i duha Kristovog Božijeg. I po duhu koji je sad u tebi djelatan, Krist je u tebi i ti u njemu. Jel razumijete ovo? Tako piše. Pazi sad ovo. Drugi stih kojeg smo citirali, idemo, moramo primiti osvještenje ili objavu ili sigurnost ili fakat uskladit se s ovime da je Krist u meni. To ti mijenja život. To ti mijenja život. Zar ne znate da ste hram Boži i da duh Boži prebiva u vama? Zar ne znate da je vaše tijelo hram Boži i da duh sveti prebiva u vama? Morate znati. 1. Korinčanima 3.16 i 6.19. Dobro, idemo dalje. Prvi duhovni korak, znači, dok ovu nisi osvijestio i tebi je živo i nemaš objavu, to znači slovo da ti je živo po duhu u srcu, ti nisi napravio prvi korak. Drugo je 1. Korinčanima 6.17, a tko prione uz gospodara, jedan je duh. Da li ja to ne osjetim? Povjeri. Povjeri u što? U ono što piše. To znači povjeri. Nekako si navikao, znaš, ja ću prvo osjetiti, pa znaš, malo vidi da mi se promijeni lice, pa ću onda misliti da je Krist u meni. Ne, po vjeri. To znači ne po osjetilima, nego zato što piše, a ja znam da piše istinito, jer onaj koji je izgovorio ne laže. Amen, to je za mene dovoljno. Dakle, 1. Korinčanima 6.17, a tko prione uz gospodara, jedan je duh. Galačanima 3.27, doista, koji ste god u Krista kršteni, Kristom se zaodijenu ste. Dakle, ja sebe vidim po vjeri kako se On u Svetom pismu objavio za mene. Se razumio? On mi je objavio što se događa u mene, jer to su duhovni procesi. Po riječi evanđelja, po duhu svetome, po milosti Božjoj u Kristu Isusu. A to počinje u meni biti živo, djelatno, kad ja reagiram na biblijski način. Čujem, povjerujem, ispovjedim i onda živim po tome. I onda sve više i više to u meni postaje Kristu ili Bogu iz evanđelja nalično. I to je naš cilj. Efežanima 2.22, u njemu ste i vi ugrađeni u prebivalište Božje u duhu. Prebivalište Božje. Dakle, vi morate stati malo promisli. Zamisli, čovječe, koje su to izjave. Zamisli. Kaže on u Rimljanima 8.11, ako uistinu Duh Sveti prebiva u vama, ili duh onoga koji je Isusa Krista uskrisio od mrtvih, onda će on po svom duhu koji prebiva u vama dat božanski život vašem smrtnom tijelu. Mislim, to nije mala stvar. Nisi isti čovjek ako ti ovo živo i to govoriš i tako živiš kao da je to tako. Da, ali ne izgleda mi da je tako. Hodaš u vjeri ono što piše, pa će postati tako. Prvo vjeruješ, pa se onda dogodi. A ne čekaš da se dogodi što se neće dogoditi, pa onda vjeruješ, onda nije vjera. Dobro, idemo dalje. Prvi korak, Krist u meni. Biblijska istina i stvarnost, evanđelje. Mislim, ljudi stanu na križu i to je to. I onda se bave sa Marijom.
I cmolje oko križa, križ treba gledati da bi nas ljubav prožila, da bi shvatili veličinu žrtve, da bi razumjeli milost. Ali prijatelji moji, nije to jedini dio evanđelja. Krist je na križu pa je u mene, pa ja postajem poput Krista, jer to je konačni cilj. To je konačni cilj. Hvala ti Isuse da ja postanem u svemu poput glave, to je Krista, po Efežanima 4.15. Hvala ti Isuse da uzrastem do mjere uzrasta Kristove punine, po Efežanima 4.13, da se suobličim u svoj nutrini sa slikom Sina Božjega, po Rimljanim 8.29, prijatelju, a ne da ja cmoljim tamo. Kad kažem cmoljim, ne mislim pozitivno cmolji, nego negativno. Ono poraženo, crvljivo, siromašno, jadno cmoljit. Kao da, znaš, ono, ti ovdje, on tamo i nikad ga nećeš dostignut. Jadan ja. Ne, ne, Krist u meni, nada slave, da svi dođemo do savršenstva u Kristu. Tako kaže Kološanima 1 stihovi 27 i 28. 1 Korinčanima 3, 16. Ne znate li, hram ste Božji i Duh Božji prebiva u vama. Prema Rimljanima 8 stihovi 9 i 10. Duh Božji je Duh Kristova, Duh Kristov je Krist u nama. Zar ne znate, hram ste Božji i možemo reći Duh Božji, Duh Kristov, Krist prebiva u vama. Prvi duhovni korak ili objava u srcu i život po toj objavi u ovom programu je Krist u mene. To mora biti tvoje, ko što znaš kako ti ime, prezime, kako si se rodio, kako ti se mama zove, kad ti je rođendan, koji ti je broj cipele, hvala ti se, kućna adresa, kolika ti je plaća, kolika ti je rata od kredita, sve moraš znati. Tako što piše, ko što znaš te činjenice. I ti se onda ne svađaš. Ti se ne dokazuješ. Sad mislim da te pitan kako se zoveš, ti kažeš ja se zovem, ne znam, evo, zovem se Marina. Ja kažem, ne, ti se zoveš Kata. Ne, zovem se Marina. Neće tebe vrag onda uvjeri da se zoveš Kata ako se zoveš Marina. Mi ovdje, ti moraš dobiti drugi identitet u Kristu. A ne ostati, evo, Pero Perić ili ne znam već kako. To mora umrijeti. Ne živim više ja koji, kako god da se zoveš. Ime i prezime i nadimak i rodoslovlje. Meni su super ovi sa rodoslovljima, znaš. Obiteljsko prokletstvo, znaš. Čuj, što se tiče moje obitelji, žao mi ako su proklete, ali to više nije moja obitelj. Sad imam samo blagoslov u mojoj obitelji, jer moja obitelj je Kristova obitelj. Tamo nema prokletstva. Tamo samo blagoslovi teču, teku. Ne moram se moliti ništa više, jer sam prešao u drugu obitelj i gotovo, u toj obitelji nema prokletstva. To je dok sam u krivoj obitelji. Jeste razumjeli ovo? Hvala tebi Isuse, Isus je uzeo moje prokletstvo da ja primim blagoslov. Amen. Druga obitelj. Galačanima 3 stihovi 13 i 14. Nastavljamo riječ istine. Da li je tebi ovo riječ istine? Što je tebi u srcu i u glavi kad ovo čitaš? A čuj. U stvari ne zna se nikad ko je to napisao. Nemam ja osjećaj takav. Hoćeš još nevjernik si. Nisi Kristo, vraži si. Da skratimo priču i da se biblijski izrazimo prema tebi kako i valja. Da te riječ Božja probije, hvala tebi Isuse, i spasi dok još može. Pazi. 1. Korinčanima 6.19 ponavlja, ili isti Korinčani, znaš, mislim ista poslanica, pa im je rekao, pa im je opet rekao. Ili zar ne znate, tijelo vaše, o volimo te Isuse, hram je Duha Svetoga koji je u vama, koga imate od Boga, te niste svoji. Jer kupljeni ste, 20. stih, otkupljeno, pazi, proslavite dakle Boga u tijelu svome. Kako ću ga proslaviti? Drugim Solunjanima, 1 stihov 11 i 12. Pa da se Krist proslavi u mene, da živim Krista. Da moj život proslavi Krista. Matej 5.16. Da se moje ime, da se njegovo ime uzvisi kroz mene. Da se on proslavi u meni. O, volim. Kaže u proširenoj verziji, jer to je smisao 1. Korinčana 3.16 i 6.19. Zar ne znate vi da ste cijela crkva u Korintu, grupno i pojedinačno? I sad mi izdvajamo pojedinca, a znamo da i grupno, jer bi trebao Duh Sveti biti među nama kad smo grupno, znate, ali eto, vrlo često nije.
zato što vrlo često većina nisu udovi tog tijela, nemaju duha Božjega i ne dolaze sa ispravnim stavom. U preljubu su cijelo vrijeme, ljube svijet i onda se duh ne može očitovati. Dakle, zar ne znate da ste vi cijela crkva, proširena veza, cijela crkva u Korintu, grupno, to sad ide u stranu, a znamo da je grupno, i pojedinačno, e sad to izdvajamo. Pojedinačno. Hram Božji. I da duh Kristov, Krist, prebiva vam. Preispitaj se. Ne moraš ići dalje. Mislim, program nije za tebe dalje dok nisi napravio prvi korak. A ne možeš ga napraviti dok nisi riješio riječ istine. To je najvažnije. Koji je tvoj odnos prema tome? Je li ti znaš, bez sumnje, da je ono što on govori istina? Fakat. Jer čim to znaš, kad čuješ, odmah uđe u srce, jer vjeruješ, to otvara srce. Čim čuješ, aha, to je to, amen, prihvaća, aha, da, to je to, amen, to je to. I onda sljedeći korak je javno priznat. E onda se oslobodi, onda detonira. Onda ti je živo, življe, obasjava stazu, potiče te da to živiš i onda to postaje tvoj život. Galačanima 2.20 i dalje smo prvi korak, Krist, svjesnost, objava u srcu, tad si napravio prvi korak. Krist živi u meni. Stari ja je ostao u grobu. Znate onaj grob, ukopan zajedno s njime, u grobu. U grobu. U grobu. Hvala tebi Isuse, u grobu. Isuse, beskrajno si dobar. Smatrajte sebe mrtvima grijehu, a živima Bogu u Kristu Isusu. O, volimo te Isuse. Rimljanima 6.11, tako i vi sebe smatrajte mrtvima grijehu, a živima Bogu u Kristu Isusu, gospodaru našem. Jel ti sebe tako smatraš? Ako ne, onda evanđelje van tebe. Ono jest istine to, jest objavljeno, ali za tebe nije živo. Galačanima 2.20, živim, ali ne više ja, nego živi u meni Krist. A to što sad živim u tijelu, u vjeri živim u Sina Božjega koji me ljubio i predao samog sebe za mene. Kološanima 1.27, njima Bog htjede obznanit kako li je slavom bogato to otajstvo tajna među poganima, to jest Kristu vama nada slave. Zamisli da je uistinu Kristu tebe. Dječice, vi ste od Boga i vi ste ih nadvladali, one vragove u svijetu, 1 Ivanova 4.4, jer jači je onaj koji u vama nego onaj koji u svijetu, a ovo je moja pobjeda nad tim svijetom, vjera moja, 1 Ivanova 5.4, i zato riječ Božja kaže, a ja vjerujem, 1 Ivanova 2, stihovi 13 i 14, pišem vama mladići jer ste jaki, jer ste nadvladali zloga, jer riječ Božja prebija u vama. Koja riječ Božja? Riječ istine, riječ evanđelja u koju vjerujem, po kojoj živim i koju moj Bog i Otac potvrdi u mom životu. Hvala ti Isuse, njemu na slavu. Efežanima 3.17, da po vjeri Krist prebiva u srcima vašim, da po vjeri Krist prebiva u srcima vašim. Po vjeri u što? Po poruku. U poruku. U koju poruku? Pa evanđelja. Koja, pazi, je riječ po kojoj se preporađamo. I čim sam po poruci primio novi život, odmah Krist živi u mene. Ovo je za vjernike, nevjernicima ćemo se posvetiti u dogledno vrijeme, koji su shvatili na ovom svjetlu da nisu ni spašeni. Mi krećemo ko da si čuo poruku, stvarno se obratio, pokajao, stvarno predao život, stvarno ispovjedio Krista za gospodara i stvarno sad Krist po duhu živi u tebe. Neka, Efežanima 3.17, neka po vjeri Krist prebiva u srcima vašim. I evo završit ćemo, kako smo rekli, baketa, znate, oštra, dvosjekla, neugodna, do kičme i moždine,
Hvala ti duh, zamisli bijeli nutrinu rastavlja. Drugim Korinčanima 13.5. Sami sebe preispitajte. Jeste li u vjeri? Sami sebe provjeravajte. Zar ne spoznajete sebe da je Isus Krist u vama? Inače niste pravi. Amen.